rečeno svim onim egzistencijalnim... Više nam je žao što nismo ranije otišli, recimo prije nek što smo klince dobili. Lakše se živjeti već godinu dana, pa smo ja došla za njim. Mislim, nismo na... Potreba za boljim životom, ukratko. Došli smo probati. Samo ovdje trbuhom za kruhom, ko većina, ko masa Hrvata. Imaš više prava nek od kuće, a u tuđoj si državi. Proljetno jutro u Dublinu. Doseljenici od zore strpljivo čekaju otvaranje državnog ureda kako bi mogli aplicirati za PPS broj, jedan od preduvjeta za rad u Republici Irskoj. Bez PPS-a ili u doslovnom prijevodu osobnog broja javnih usluga, nešto slično hrvatskom OIB-u, može se naći posao, ali se ne može primiti plaća niti koristiti bilo kakva državna usluga. Da biste besplatno dobili PPS, dovoljna je osobna iskaznica i potvrda o adresi na kojoj živite u Irskoj. I tu nastaju komplikacije. Naime, za adresu morate unajmiti stan, da biste unajmili stan morate primati plaću, a za plaću morate imati PPS broj. Kriteriji su postroženi u odnosu na prošlu godinu, kada se kao adresa boravka mogao prijaviti i hostel. Ovaj hostel, Mount Eccles Court, bio je hit među imigrantima iz Hrvatske baš zbog toga. Daniela je tu osigurala svoj PPS broj. To mi je bio kao drugi dom i stvarno su ono, bili smo ovdje prihvaćeni, prihvaćeni ono super, tako da to nam je olakšalo taj nekakav dolazak i te nekakve prve dane. Gledajte, sve vam je to individualno. Neko ko nikad nije odlazio doma, ono, naravno da mu je bilo te neke stvari prihvati teže. Međutim, puno sam putovala i svakakve situacija u životu imala, tako da ovo mi je najnormalnije. A mnogima nije lako prihvatiti spavanje u sobi s još 10 osoba, no niska cijena i mogućnost prijave boravka poništavala je sve mane. Ovaj hostel je bio popularan među Hrvatima zato što smo bili jedni od rijetkih koji su izdavali službenu verziju računa sa imenom i prezimenom na temelju koje su mogli dobiti PPS broj. I tako je bilo godinu dana, dok vlasnik nije odlučio završiti priču. Bila je prevelika količina Hrvate, moram priznati, da, u hostelu. Atmosfera nije bila baš turistička, što za jedan turistički objekt nije baš cilj. Pa je menadžer to malo srezao. Sad se izdaju računi, ali sad bez imena i prezimena. No to nije smanjilo broj gostiju i danas je u hostelu 50 ljudi iz Hrvatske koji svoju novu priliku traže u Irskoj. Za dobivanje PPS broja se snalaze, dulje se čeka nego prije, ali se na kraju ipak dobije. I sama Vanja radi na recepciji. U hostelu radim od početka, našla sam posao tjedan dana nakon što sam došla. Doma nije bilo više šta za radit, pa zašto ne probat? Išli smo po principu gdje je englesko govorno područje i to je to. A da ne treba dozvola za rad. Upravo je ukidanje svih ograničenja pri zapošljavanju nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju učinilo Irsku popularnom. Njihova vlada u obrazloženju te odluke navela je kako ne očekuje dolazak mnogo Hrvata, jer su u 2012. hrvatskim državljanima izdali svega 12 radnih dozvola. Koliko je to bila kriva procjena, pokazuju brojevi. Samo je u Dublinu prošle godine Hrvatima izdano 2700 PPS brojeva. U prva tri mjeseca ove godine više od 3000. Za dvije godine Hrvati su u Irskoj stigli na 7. mjesto useljeničkih nacija, a novi samo dolaze. S različitim pričama, istim ciljem, živjeti bolje. U Dublinu sam od 28.11. prošle godine, znači eto 5-6 mjeseci, a otkud? Pa dolazim iz Vukovara i radila sam u jednoj drogeriji, nije baš nešto bilo sjajno, tako da dala sam otkaz i odlučila potražiti sreću negdje dalje. U Irskoj je sama, živi s cimericom, suprug i dvoje djece ostali su kod kuće dok se ona ne snađe. No krajem ljeta stižu i oni. Posao možete
Znači od oglašavanja po izlozima, od agencija za zapošljavanje, od direktno CV u ruksak i dijeljenje po svim nekakvim ustanovama, kafićima, svemu nečim. Kaže kako joj nije bilo teško probiti vlastitu mentalnu barijeru i krenuti iz početka, kao obična radnica početnica. No u Irskoj se ne gledaju godine, važno je samo znate li i želite li raditi. Promijenila sam do sad 4 posla, ne zato što sam dobila otkaz, nego zato što sam sama dala otkaz jer sam svaki put nalazila sve nešto bolje i bolje. Na ovom poslu na kojem sam sad sam 2 mjeseca i dobila sam i ugovor za stalno i sva nekakva prava, čak i godišnje od 2 tjedna sad u ljetnom terminu. A počela je kao većina, konobareći u zajamčeni minimalac od 8,65 eura po satu ili malo više od 1400 eura na mjesec. I tu nema tajni, radi se puno, naporno i uglavnom oni poslovi koje domaći izbjegavaju. Mi nismo u poziciji da biramo poslove. Mi smo ovdje stranci, uvijek svaki Irac ima prednost ispred nas. To svima mora biti jasno, to je normalno. I mislim da ovdje treba, ako već ko odluči doći, ko hoće ovdje doći, mora doći tako, idem raditi bilo šta, jer prvenstveno treba doći ovdje prihvatiti bilo kakav posao, pa makar to bio i part time, da bi dobio PPS broj, da bi mogao otvoriti bankovni račun, da bi mogao dobiti sve papire potrebne, s kojima dalje kasnije, također i za porez papire, da bi mogao dobiti. S kojima sve dalje kasnije ide puno lakše. Hrvatsku je napustio zbog male plaće, a velikih troškova. U Hrvatskoj sam radio u 2 firme u kojima nisam baš bio, mislim bio sam zadovoljan, ne mogu reći da nisam bio zadovoljan, ali nisu bile dovoljne plaće da bi mogao preživjeti. Imam ženu i 2 djece i nisam mogao preživjeti jednostavno s tim novcima i čuo sam da su ovdje uvjeti dobri, da se može raditi, ko hoće raditi da će naći posla i tako sam se odlučio. Odlučio sam doslovno u tjedan dana da dođem u Irsku i bio sam u Irskoj. Došao sam 8.4. 10.4. sam počeo raditi. Nisam našao baš neki prekrasan posao, radim u kuhinji, jednoj perem suđe. Nije baš bajno, ali dobra je zarada i novci su dobri. I zadovoljan sam, stvarno sam zadovoljan što se toga tiče. Priča poput Danijeline i Ivanove je najviše. Trbuhom za kruhom sa svojih 19 godina krenuo je i Josip. Najviše zbog posla, jer u Hrvatskoj mislim da je teško naći posao. Možda nije teško, ali da je plaćen. Tako da. U 6 mjeseci je napredovao. Od pomoćnog radnika postao je glavni kuhar. Dobro, ja sam zadovoljan. Radi se 5 dana u tjednu. Sad različito je radno vrijeme, neki put i ujutro, nekad popodne, ovisi o poslu. Uglavnom, nekad se radi puno radno vrijeme, nekad pola radnog vremena, ovisi sve o poslu. Jedna chicken, jedna pileća. Dobro. On je svoj kruh, ali i burek i sarmu našao kod gazde Hame, čiji restoran mnogima služi kao mjesto početne orijentacije. Ovdje dolaze samo za informacije i dobro, neko traži posao kao što je Josip pa dobije posao, ali većina dođe informacije, uzme prve ono što im treba za početak, da se znaju snaći gdje šta se nalazi, koji ofis i to, a poslije toga on se stvarno vrlo brzo snađe. On je u Irskoj prije 23 godine završio kao izbjeglica i svjedočio nevjerojatno brzom razvoju zemlje koja je od najsiromašnije članice Europske unije postala keltski tigar. Sjeća se i velikog vala imigranata pri posljednjem velikom proširenju Unije. Tada je i njegov restoran s balkanskom kuhinjom, a tu dominiraju čorbe, burek i čevapčići, doživio pravi bum. Prvo su došli Polaci, njih je ovdje oko 500.000. Rumuni su došli, nije jako mnogo, 200.000. Bugari su dolazili, Slovenaca je jako malo. Sad iz Hrvatske svaki dan dolazi puno. Mislim da najviše je Osijek i okolina i Dalmacija. Dosta ljudi dolazi iz Dalmacije, ne znam zašto, ali dolazi. No nije se u Irsku samo dolazilo. Kada je nastupila globalna financijska kriza, Irska je upala u duboku recesiju u kojoj je nezaposlenost dosezala i 18%.
Od zemlje primjera, Irska je postala država koja je zajedno sa Španjolskom, Grčkom i Italijom uvrštena u skupinu pogrdno zvanu PIGS. Zemlju je u nekoliko godina napustilo više od 250.000, uglavnom mladih ljudi. When the crisis began in Ireland in 2008, we saw a very big increase in the number of people emigrating from Ireland. And so some of those were Irish nationals, young people, so people aged between 18 and 44, which is usually the case with migration. But the numbers increased dramatically, so first with men and then later with women. We also saw in the first few years after the crisis that the numbers of people from the EU leaving Ireland increased. Irska je krizu prošla relativno lako i brzo. Pazilo se na najsiromašnije, nisu se rezale mirovine i naknada za nezaposlene, koja inače iznosi 900 eura. Povećani su porezi i to progresivno, najviše bogatima. No puno toga je u mentalitetu, vidi se to i na registracijskim pločicama. Prva dva broja označavaju godinu proizvodnje automobila i teško je vidjeti one kupljene u doba krize od 2009. do 2013. Drastično su poskupjeli alkohol i cigarete, a hrane i odjeća se već 7 godina ne mogu kupiti na rate kreditnim karticama. I tako će ostati do daljnjega. Možda i zbog povijesnih razloga, imigranti nikada nisu bili javni problem. There are some tensions in Irish society, and we certainly saw it when the crisis began, because the people who were first to lose jobs once the crisis began were immigrants from newer European countries and from outside Ireland. So the tensions are hidden rather than explicit, but they are present in hiring practices and in promotion experiences and in the kinds of jobs that immigrants get access to. But having said that, there's no anti-immigrant political party in Ireland, as there is in a number of other European parties. There is very little in the way of politicians being explicit in their opposition to immigration. And so we don't have, for example, a party like UKIP in Britain, which is explicit about wanting to end immigration. Kada štrajkaju ili prosvjeduju, Irci problem ne vide u pridošlicama, nego isključivo u svojim političarima. You know, works both ways. They can, it's open borders. If they can come here, we can go there. It should be, and that's the way it should be. So welcome. Ni u doba krize nije bilo masovnih, pogotovo ne nasilnih demonstracija. Ni danas nema toga. Zajednički prosvjed više sindikata, stranaka i skupina osigurava tek nekoliko policajaca. Raspored gdje i kada se održava, koje ulice će biti blokirane, do kada traje, sve se zna unaprijed. Oporavak donosi prosvjede protiv nastavka privatizacije svega što su Irci naučili da bude javno, gradskog prijevoza, željeznice, ali i protiv plaćanja onoga što je ovdje oduvijek bilo besplatno, poput vode u domaćinstvima. Kažu, sve što je potrebno da voda dođe do njihovih domova je već plaćeno, rijeke i onako teku i ne vide zašto bi vodu trebali dodatno plaćati. Prosvjeduju i protiv prevelikih stanarina. Kriza je zaustavila gradnju stanova. Mnoga gradilišta pusta su već godinama. Najprimjetnije je to u glavnom gradu u kojem je, zahvaljujući i stalnom dolasku imigranata, stan od 50 kvadrata teško unajmiti za manje od 1000 eura na mjesec. Na rubovima grada cijene su niže, ali ne drastično. Mislim da je lakše naći posao nego stan. Iznajmio sam sobu u jednom stanu. Znači, nas je trojica u stanu, ima svaki svoju sobu. Cimer je jedan iz Italije, drugi je Poljak. I dobro smo. Oni tu isto su došli. Ovaj Poljak je već dugo, Italijane isto sad nove, tako da dobro se slažemo. Irska i dalje proživljava socijalnu revoluciju. Još prije dva desetljeća u izrazito katoličkoj zemlji homoseksualnost je bila protuzakonita, rastava i pobačaj zabranjen. Nedavno su referendumom, uz iznimno tolerantnu kampanju, prihvatili gej brakove kao potpuno ravnopravne tradicionalnima. A tradicionalni su zaštićeni
socijalnim mjerama za čuvanje obitelji i djece, pa Irska prednjači među zemljama Europske unije po natalitetu. Dvostruko je više rođenih nego umrlih. Dok su djeca kod kuće s mamom, Dejan završava smjenu pomoćnog radnika u hotelskoj kuhinji. Zidar po struci odlazi u unajmljeni stan, premalen i preskup za peteročlanu obitelj, ali dovoljno blizu poslu da do njega može i pješice. I unajmljen, tako da se mogu preseliti u drugi kada požele. Onaj u kojem su živjeli u Osijeku, kupljen na kredit u Švicarcima i koji je formalno bio njihov, ostavili su banci u Hrvatskoj, pa nek rade s njim što god žele. Kaže kako nikada nije požalio što je došao u Irsku. Radili smo oboje kredit i onda plaće su smanjili meni. Nisam mogli, još došla su djeca, troje djeca i ne može tako. On je stigao i prije nego što je Hrvatska ušla u Europsku uniju. A nisam niš znao, prvo nisam znao engleski. Ne znam. Bilo je teško, ali sad je prošlo, sad je puno bolje. Supruga Zorica i njihove trojke, Lily, Trinity i Maddox, stigli su prošlo ljeto. Ona ne radi dok su djeca kod kuće. Dobro. Dobro. Krenit ćemo na jesen u vrtić, ja se nadam. Malo socijalizacija s drugom djecom prije škole. S 4 godine kreću u školu. I to je to. Vrtić do 3. godine djetetova života je preskup, gotovo 1000 eura po djetetu na mjesec, a razlog takve skupoće je jednostavan. Država na taj način stimulira obitelji da barem jedan roditelj ostane kod kuće s djetetom u početnim godinama. No kako živjeti s jednom ne baš dobrom plaćom i djecom? Opet je tu država. Propisano je koliko, u ovom slučaju peteročlanoj obitelji, treba novca da bi normalno živjela. I taj će novac dobiti. 13 dobijete dječji doplatak. Dobijete još pomoć, tu to je razlika na plaću što fali. Jer naša obitelj treba imati 700 eura tjedno. A mi nemamo toliko, onda oni plate to što fali, plate 60% od tog što fali. I imate pravo na zdravstveno. Znači, malte ne sve. Ovdje je dosta socijalno osviješteno sad. Nama to odgovara, nekima ne. Ali, kao što sam već rekla, nama je sigurnost ono na prvom mjestu. Ovdje danas izgubiš posao, popodne ćeš naći novi. Tako da, si osiguran, a sad. Sve, za sve drugo lakše ćemo. Imamo zdravstveno osiguranje, što je isto veliki plus. To je to. Sve je bolje. Imaš više prava nego kod kuće, a u tuđoj si državi. I na poslu te niko ne maltretira ništa. I ne osjećaš se kao stranac ovdje. Pa ovdje je nama lakše. Imamo mogućnost im priuštiti više manje sve sad. Naravno, dječja roba, oprema, sve skupo kao i u Hrvatskoj. Ali opet može se proći jeftinije s tom robom, zato što imaju neke trgovine koje... Ima sniženja, ovdje su konkretna sniženja od 70-80% sad. Tak i igračke isto. A škola i knjiga to dobije se. Nešto dio dobije plaćeno nazad novac. Dječji doplatak po djetetu je 135 eura na mjesec, bez obzira na to je li dijete u Irskoj ili Hrvatskoj. Svako dijete na početku školske godine od države dobije i 100 eura za lakši početak, no zanimljivo je kako je najteže upisati se u školu, ili bolje rečeno, u željenu javnu školu. Blizina stanovanja tek je jedan od kriterija, a mnogi na listu čekanja za željenu školu stavljaju i još nerođenu djecu. Da kao stranci kad dobiju PPS broj imaju potpuno jednaka prava kao i Irci, mnogi i ne znaju. I tu opet država pomaže informacijom, u suradnji s nevladinom udrugom, u samom središtu grada.
It's really a one-stop shop where there's a wide range of information under one roof. And we also partner with specialist services. So we would have free legal advice services here in our three locations in the city centre, and volunteer lawyers provide family law advice, employment law advice, immigration. Vode se logikom da je ljudima puno lakše doći i raspitati se u ured nevladine organizacije nego u neku državnu službu. Osjećaju se sigurnije, opuštenije, a sve što kažu je potpuno povjerljivo. No ne pomažu samo onima koji dolaze u Irsku. Tu su, kako bi i same Irce upozorili na novosti, posebno one koji ne prate tko sve ulazi u Europsku uniju. We have had some people from Croatia, particularly in the last year. And some of the people who came in were having difficulties because their employers thought that they should have work permits, which is not the case. Do informacija o pravima i obavezama lako je doći. Za ostale informacije nužne za svakodnevni život, tu je internet. Na jednoj od društvenih mreža Iva je osnovala grupu samo za žene. Suprug je dobio posao u IT industriji i ona je stigla za njim. Snašli su se brzo, unajmili kuću, kupili automobil, ali neke stvari na koje je čovjek naviknuo uvijek nedostaju. Ona ne radi, pa ima dovoljno vremena za pomaganje drugima. Prije nego što ću se doseliti u Irsku, kako sam se ja to jako dobro sve pripremala, smatrala sam da ne bi bila loša ideja napraviti neku grupu. Grupe za Irsku, postoji ih nekoliko grupa, ali ovo je kao trebala biti grupa, i nadam se da je tako, samo za žene, znači gdje doslovno mi možemo pitati neke stvari. Tu stvarno ima svega, ono, od situacije gdje da kupim vanili šećer i kako se to zove ovdje, ili griz, jer kad tražiš griz jedno tjedan, dva i shvatiš da ga ne možeš naći sama, onda ti definitivno treba pomoć. I tako, od doktora do, ne znam, ginekologa i slično. Grupa već ima više od 2000 članica. Dio njih nalazi se jednom tjedno na kavi. Nema onih tipičnih hrvatskih kava u kafićima da se, ne znam, sjedi ujutro rano, već ako su kave, to je ono poslije 5 sati pa na dalje poslije posla. Piće i svako juri kući, jer da kako, cijene su jako visoke, pogotovo bilo kakvog luksuza. Ingrid je udana za Irca. Iako su željeli živjeti u Hrvatskoj, presudile su tri bitne činjenice. Njegova mogućnost zaposlenja, znači ovdje to mu nije upitno ni u kojem slučaju, jezik po pitanju njega, jer on priča samo engleski i njemački, hrvatski baš i ne previše, nekoliko rečenica. Jednostavno, ovdje smo situirani i znači imamo svoj dom, dok u Hrvatskoj bi morali to sve, znači, krenuti ispočetka i puno teže bi bilo. Katarina je stigla suprugu krajem prošle godine. Mirta je stigla sa suprugom, ali bez djece. Došla je druga curica na svijet, a u Osijeku nam baš nije bilo bajno. I on je geodetski tehničar, vidio je da tu ima posla, da može. Preko par firmi je saznao i da traže, da je velika potražnja ovdje. I odlučili smo se na to. On je došao prvi, dobio posao oko 2 tjedna i nakon toga smo stigle i nas 3. Došli smo krajem 11. mjeseca prošle godine, suprug i ja sami, kod kuće imamo još 3 djece. Došli smo iz financijskih razloga i zato što vidimo nekakvu budućnost ovdje, prvenstveno zbog djece. Većinom neki ekonomski razlozi bi ja rekla, da. Većinom to, i teško je kad i čujete od nekoga da se ovdje može, i da stvarno rade za neke pristojne novce, da se može živjeti ovdje, pogotovo mi sa obiteljima, a tamo jedva se spaja kraj sa krajem. I onda to bude onako, pa zašto ne bi i mi možemo krenuli u neki bolji život, probali toj djeci priuštiti nešto ipak malo bolje od onoga što smo imali tamo. U Hrvatskoj smo imali privatnu firmu koja je radila dobro do prije unazad godinu, 2 dana, kada su se počele naglo zatvarati tvornice s kojima smo radili, tako da se opseg posla smanjio kako su se tvornice smanjivale. I onda smo malo smo se raspitivali, malo smo gledali, studirali šta i kako, i evo nas ovdje. Ovdje kad se dobije posao, možda je minimalac za Irsku ovdje, ali za nas je to jako velik novac. Nakon nekog vremena, ako se ovdje radnik pokaže dobar,
I ako se želi raditi, pogotovo mladi koji mogu raditi i žele, imaju onako dosta snage za sve to, jako brzo se napreduje, jako brzo. I sada ako imate dvije takve plaće, možete si priuštiti stvarno štošta. I jedna od prednosti Irske je ta, malo prije smo komentirale kako sa minimalcem može pristojno živjeti. Stvarno pristojno živjeti. A pristojan život donosi i opuštenost koja se vidi u svakom segmentu života. Ulice su pune ljudi, radi sve od kafića, restorana, muzeja, kazališta. Plaća je sredstvo za život, a ne životni cilj. Ajmo reći da Irci nisu opterećeni s ničim. Znači, sam Irac nije opterećen, ama baš s ničim. Zato što zna da mu svaki petak sjeda plaća ili četvrtak. Zna da ima ovdje što god poželi i može ako želi. Ako neće, ne mora. Mislim da se Hrvatska i Irska u 100 razloga mogu usporediti, ali isto tako u masu razloga ni ne mogu uopće usporediti. Jednostavno, drugačije je. Drugačije sve funkcionira, od školstva do zdravstva, do načina na koji ljudi općenito funkcioniraju. Bez obzira što Irska do nedavno isto bila u krizi kao i Hrvatska, ovdje su ljudi drugačiji, opušteniji, ležerniji. Da li ću ja ići u super svečano haljini u sred bijela dana ili ću ići samo u trenirci i to i možda japankama kada pada kiša, to niko ovdje ne doživljava. Znači, ljudi su otvoreni na to i spremni su da su drugi drugačiji. Kad sam došla, bilo je isto ovako vrijeme, kiša je padala 3 dana. Bilo je zima, pirilo je, ali mislim, na prvi pogled mi se sve bilo svidjelo. Kažem, imali smo malo problema sa orijentacijom i suprug i ja. I još dan danas zahvaljujem što na cesti piše u kojem smjeru moram gledati, mada se sad već privikavam, ali dobro je. Hrvata je za sad premalo da bi, poput recimo Poljaka, imali svoje kvartove, svoje trgovine, klubove. No manje više svi koji su došli znaju jedni za druge, barem preko društvenih mreža. Zorica i Katarina išle su zajedno u osnovnu i srednju školu. Nakon toga se nisu družile dok ih nije spojila Irska. I ne žale ni trenutka. Više nam je žao što nismo ranije otišli, recimo prije nego što smo klince dobili, ali ovako je dobro. Mislim da smo na vrijeme otišli. I mi kad dođemo ovdje, kad mi vidimo kako oni tako lagodno nas sve gledaju, znači, ha, pa idemo u trgovinu, šta onda, 100 eura, ajmo. Ha, pa gle, ja si ovo želim kupiti, znači, nije da moram, ali ja to hoću, kupe si. I kad dođete ovdje i kad vidite to i osjetite isti takav život, da znači i vi možete, onda je to velika razlika. Pogotovo ljudi koji imaju djecu i misle, jao, pa ja tam djetetom sad mogu sve. Znači, i igračku, i patike, i sve. U Osijeku smo gledali, hoćemo ovaj mjesec patike, a sljedeći igračku ili ćemo samo ono što moramo. Ovdje kupujemo što želimo. Što, onako, evo, baš sad ja to hoću tu i ja to mogu. I djetetu, a i sebi. Vide naravno i druge primjere. Mnogi dođu bez ikakvih informacija, nepripremljeni, misleći da je sve brzo i jednostavno i da samo njih čekaju. Ljudi ono dolaze sa par 100 eura koje su posudili od nekoga i onda dolaze ovdje, potroše ih prvi mjesec ili prvi tjedan u hostelu jer ne shvaćaju u principu da jednostavno stvari ne funkcioniraju ovdje kao u Hrvatskoj. Ne kažem da je skupo, da je puno skuplje nego u Hrvatskoj, ali drugačije funkcionira jednostavno. I onda ih potroše i onda su ljuti i nezadovoljni što su uopće došli. I onda se vrate kuć. Nije baš sve tako ružičasto kak ljudi misle. Ima ovdje i ljudi koji su se i vratili, ima i ljudi koji su tu već dugo i ne mogu naći posao. Nije to baš tako. Najbitnija je tu sreća u svemu tome. Sličnu sudbinu doživio je Marko. Nečak jednog od najuspješnijih hrvatskih sportaša, Matije Ljubeka, došao je u Irsku s društvom i nije uspio. Prvo se iznenadio troškovima života. U startu je već potrebno 1.500 do 2.000 eura za početno snalaženje. Plaćanje smještaja, prijevoza, svega. Novac se troši, onda ovisimo o roditeljima da nam pošalju kad se novci potroše, jer svi vjeruju da je lagano naći posao. Nije lagano. Nije lagano. On je u Dublinu proveo 2 mjeseca. Našao je samo jedan posao, a i tu nije zaradio ništa. Kad sam došao, mislio sam da je sve jednostavno. I to kako su pričali u grupi na Facebooku Idemo u Irsku, dok se nisam uvjerio sam da nije to to. I počeo sam raditi kao kitchen porter u jednoj firmi
u restoranu zapravo 2 tjedna sam radio. Kao trening i ja sam svaki dan dolazio, novci su se trošili to, a meni nikako plaća nije stizala. I nakon 2 tjedna mi je dao otkaz. Ja sam ga pitao moja isplata, on je rekao nisi prošao trening. Znači, imaju ovdje muljaže i prevare. Ima i šverca, i rada na crno, i droge, i kriminala, kao i u svakoj državi, ali vrlo, vrlo malo u odnosu na broj stanovnika. Kao gotovo na svakoj tržnici u svijetu, ispod pulta se mogu kupiti povoljnije cigarete, odjeća koja je pala s kamiona ili nije, ali je bitno jeftinija nego u trgovini. Država sitne prevare na neki način tolerira. Zanimljivo je da se ne uvoze meso i mliječni proizvodi. Sve je domaće. Za poslodavce najvažnije je da se u poslu sve manje više zna. Porezi su 23% na piće, 9% na hranu i to je tako stalno. Obaveza, mi plaćamo porez svaka, takse na radnika svaka 3 mjeseca, porez svaka 4 mjeseca. I tu su variranja jako mala. Ovdje je jako dobra stvar što se čovjek nikad ne vidi te ljude iz opština. Sve se radi papirnato i plaća se direkt debitima. Tako da ne postoji mogućnost kontakta sa osobama, korupcije i sličnih stvari. Sve se odvija pismima. Znači, i ovdje je jako dobra jedna stvar. Ako ne možeš da platiš porez, tvoja je obaveza da zovneš opštinu, Ravini ovo se zove, i da dogovoriš termine kako ćeš plaćati. Nemaš nikakvih problema, to je to. Samo moraš se držati tih termina. Dok govori, sluša ga Slađan, kojemu se u Irskoj također sviđa predvidivost. Troškovi života, ako želiš ići manka, pit, zezat se i to, platit ćeš, razumeš? Ali ako želiš prosječno živjeti, normalno da ti niš ne fali, da imaš za pojez, da imaš platit stan, ti to sve možeš napraviti sa, recimo, 2 tjedna plaće. Ti doslovno ovdje 2 tjedna možeš ostaviti na stranu svaki mjesec. Ako znaš zašto si došao tu i šta želiš. Mislim, ja znam. A zna i da želi dovesti ženu i dijete čim malo stane na noge. Jedino što ni sam ne zna je kako je završio u Irskoj. Da mi vjeruješ da ne znam, radio sam u Hrvatskoj 7 godina u jednoj firmi, dobio sam otkaz kada je kriza došla. A gledaj šta da ti kažem, žena, dijete, obaveze, razumiješ, nemaš uvjete da živiš i onda sam jednostavno napravio taj korak. Pogledao sam na internetu, onda sam preveo svoje diplome, znači od škole, što imam, ne znam, 5 škola, to sam sve preveo. I onda sam prodao auto i došao tu. To mi je bilo ono, jedina opcija gdje bi mogao nešto napraviti kroz neki kratki period vremena. I tak sam i napravio, ono, prodao auto, spakirao stvari i došao sam tu. Smjestio se u hostel, malo prošeto, našao sam posao. Kad sam našao posao, predao sam za taj PPS broj sve i to sam napravio i sad udri tuci, samo radi. Većina onih koji su otišli kažu kako najveću promjenu na sebi vide na licu. Puno se više smiju nego dok su bili u domovini. Menadžer je samo čovjek koji trenutno prima veću plaću od tebe. Znači, evo, ja i moj menadžer se čak ni po školi ne razlikujemo, oboje imamo školu i sve, ali on menadžer, ja nisam. Međutim, ni u jednom trenutku ne daje do znanja da je on menadžer. Znači, radi sve što treba, nema pritiska, nema tlake, nema ona grča u želucu kad se dolazi na posao, bez obzira bilo njih 10 tamo menadžera ili ni jedan, znači dolaziš opušteno na svoj posao i to je to. Dok u Hrvatskoj menadžer je menadžer. Ja mislim da će svi Hrvati znati što znači menadžer je menadžer. Čak sam ja 7 godina radio u jednoj firmi, znači da sam ja vjerojatno kao radnik vrijedio nešto, razumiješ? Ne bih probao negdje 7 godina da nisam ništa vrijedio. I onda kad je njima došlo da je kriza, da ovo, da nema posla, oni su samo gledali kako da me se riješi, razumiješ? Umjesto da su gledali neki drugi izlaz iz toga, oni su samo gledali kako bi ja išao sam dati otkaz. Znaš koliko je sati kad on mene prisili da ja idem sam u firmu koja mi je
kruh nosila na stol da idem i da dam otkaz. Onda znaš koliko je sad. I to mi je recimo dosta smetalo kod nas zato što se ne cijeni čovjek kao radnik. Ja sam njemu samo broj zamjenjiv i njega to ne zanima i on meni rekao ako nećeš ti doći na tvoje mjesto druga tri. Ne dolaze baš svi samo zbog ekonomskih razloga. Ima tu želje za napredovanjem, ljubavi, avanturizma, želje da se vidi svijeta. Mario je dobio stipendiju u velikoj kompjutorskoj tvrtki, poveo djevojku i oboje će ovdje ostati. Studiram FER. Do te prakse sam došao zapravo kako se dolazi do svih ostalih praksi, skroz nevezano za fakultet. Mi se uvijek možemo prijaviti za različite firme, moramo proći nekoliko krugova intervjua i nakon toga, ako oni smatraju da smo mi dovoljno dobri tehnički i da imamo dovoljno dobre predispozicije za postati dobri inženjeri, oni nas uzmu pod svoje okrilje na nekoliko mjeseci, ovisno o studiju i njima, i nakon toga većinom je cilj zapravo da se ljudi konvertiraju u ljude koji će postati zaposlenici firme. Prvi plan je bio ja ću doći ovdje, pokušati naći neki posao tek toliko da možemo financijski preživjeti, da bi on skupio iskustvo. Međutim, ja sam dobila jedan pa drugi posao koji su jako dobri poslovi u telekomunikacijama i ugovor je dovoljno dugačak da želim ostati ovdje, želim vidjeti što mogu nakon toga. Oboje budućnost vide u IT sektoru po kojem je Irska postala prepoznatljiva u svijetu. Zbog klimatskih uvjeta, većina svjetskih divova koji posluju na internetu, ovdje je postavila svoje farme servera. Zbog porezne politike, poznatog korporativnog poreza od samo 12,5%, koji Irska ni pod pritiskom Europske unije ne namjerava promijeniti, tu su smjestili i sva sjedišta za Europu. Plaće u IT sektoru su i trostruko veće od prosječnih irskih, koje su gotovo 3000 eura na mjesec. Ja sam dobio ponudu da ostanem tu kao stalan zaposlenik, što ću vjerojatno prihvatiti i vidjet ćemo koliko će se to produžiti. Nije ovo konačna opcija, nije ovo najbolje nešto na svijetu, ali i dalje mislim da je Hrvatska zemlja gdje se ljudi praktički bore, gdje završiš tri fakulteta i dalje ne možeš naći posao, gdje na papiru imaš najbolje kvalifikacije, ali jednostavno nema posla ili posao postoji, ali ne možeš isfinancirati obitelj sa time. Osmijeh s lica ne skida ni Sanda. Kaže da nije došla isključivo iz financijskih razloga. I jesam i nisam. Naravno, trebao mi je posao jer sam bila skoro 2 godine nezaposlena, ali moj glavni cilj je bio jednostavno vidjeti svijet, doživjeti neke nove avanture. Sad dok sam još relativno mlada. Sada radi u suvenirnici, piše blog i uspoređuje život ovdje i ondje. Prvo što mi je upalo u oko je bilo da su ulice pune mladih ljudi. Ne znam, ja u Zagrebu vidim jako puno i starih, a ovdje je sve jednostavno vrvi od mladosti. To je broj jedan razlika. Broj dva je da je grad živ cijele dane i cijele noći. Uvijek bilo koje doba dana ljudi su na ulicama i baš osjetiš neki ritam. Irska se itekako okrenula razvoju turizma s ciljem da brojeve 5 milijardi eura godišnje zarade udvostruči u idućih 10 godina. To će, vjeruju, donijeti još 80.000 novih radnih mjesta. Samo industrija piva, a Irci su četvrti po konzumaciji tog pića u Europskoj uniji, zemlji donosi 2 milijarde eura prihoda na godinu. Polovinu proizvodnje izvoze. U svemu tome uživa i Sanda. Od početka živi s cimerima u stanu. Bilo joj je važno izbjeći hostel. Nisam srednjoškolka i fakultetlija da je meni to sad simpatično, tamo partijanje po cijele noći, ulazi stalno neko u sobu, nek se htjela ipak imati malo privatnosti i mira. Uostalom, čula sam da kradu stvari tamo. Ja sam nosila laptop
tamo mi je sve živo, sve slike, cijeli moj život, nisam htjela da mi to neko ukrade. Pa sam jednostavno išla tražiti neki smještaj privatni. Hostel i to čak 30 ljudi u sobi nije izbjegao Matija, no život mu je složio priču o kojoj prije nekoliko mjeseci nije ni sanjao. Koji svi ostali? Šta da vam kažem? Došao sam, evo, trbuhom za kruhom. Došao sam isprobat nešto novo, drugačije. Probat nešto napraviti od života. Stigao je s dva prijatelja, odluku o odlasku iz Hrvatske donijeli su preko noći. Bilo je jako teško. Došli smo u hostel, nismo znali ništa, apsolutno ništa. Zujali smo tamo po hostelu. I eto, došli smo tamo, sjeli smo se i pitali se šta sada. Idemo sada, ništa drugo jutro, idemo se dići ujutro, idemo dijeliti CV-e, idemo se boriti, trgat za posao koji svi ostali. Frizer po struci posao je našao za tjedan dana, no nije očekivao da će dobiti ponudu života. Kad sam prolazio ovdje kroz ulicu, došao sam do salona, pitao mogu staviti ovdje CV. Ja sam ga ostavio i nakon 2-3 dana su me zvali da dođem na razgovor. Došao sam i ponudili su mi odmah da radim, da šišam, da oni mene vide da kak ja to radim, taj svoj posao. Bili su zadovoljni jako. I ništa, nakon 2 dana, dan, su me zvali i rekli da mogu doći ovdje na razgovor. Ja sam ponovo došao i pitali me da hoću uzeti ovaj lokal, da on odlazi, da on ima dva lokale, njemu je preteško to sad sve držati. Živi u jednom gradiću, ima 120 km od Dublina. I pitali me hoću iznajmiti lokal. Ja sam pristao i... Nije znao što bi, nije znao ni kako kao stranac može ovdje otvoriti svoj salon. Šokirao se kada je sve dozvole riješio u 15 minuta. I otišao sam u City Information, znači u ured, gradski. Pitao, došao sam tamo, rekao sam da želim otvoriti obrt, da kakve papire mi trebaju. Kaže ništa, evo samo ovaj formular potpišite, platite 40 eura i to vam je sve. Ipak za unajmljivanje je trebalo više novca, za prostor, depozit, opremu. Tada je na red došla mama. Bila sam šokirana. Znači, Matija još kad mi telefonom uopće to sve prepričavao i rekao, gle, Matija, nemoguće to, ne meni to tako biti, ne? Znači, otišao dijete, ispunio papir, platio 40 eura, izašao van i na adresu mu stigao certifikat neki, ne, evo, Matija, to ti je obrt, radi što hoćeš, ne. Znači, to je papir kojom se može otići i otvoriti restoran, tipa, ne. Znači, uopće nebitno. Znači, nema tu izlaska komisija, inspekcija, znači, ništa. Gle, radi, znači, tu je samo rad i ništa drugo. Odlučila je doći pomoći sinu. Ubrzo je shvatila da bi mogla ostati dulje. Imali smo samo vodu salon. A, znate kak je, ne? Ona. Borba. I tam je bila borba. Mali grad, puno salona. Ako ćete opstati, morate ići si jako s niskim cijenama i tako da. Onda smo ga zatvorili, u stvari iznajmili smo ga i prepustili drugoj curi. Evo, prvo je ona tiše, ja za njim i... Kako bi se istaknuli među brojnim salonima u Dublinu, ne samo imenom Matija Kro, nego i ponudom, uveli su promjene. To je prije bio muški lokal, samo barbershop za muškarce, ja sam otvorio ženski dio, sad imamo i nokte, imamo i salari ćemo imati, eto, širimo se. Zbog proširenja su zaposlili još dvije radnice, obje iz Hrvatske. Zadržali su stare klijente, a poseban status ima svakim danom brojnija hrvatska zajednica. Stavio sam ovaj... Cijene su... Znači, normalne su cijene, jel? Za razliku od drugih, ali popust za Hrvate, naše ljude. Tako da, ljudi moji, evo, dođite u Irsku i šišite se kod mene. I dolaze, stalno novi, ne radi šišanja, nego novca i uvjeta koji, vjeruju mnogi, mogu samo postati bolji.
Spire, 121 metar visoka dublinska igla podignuta u doba brzog razvoja zemlje kao svojevrstan spomenik napretku, opet dobiva svoju punu simboliku. Irska već 2 godine ima najveći rast u Europskoj uniji, nezaposlenost je pala ispod 10%, dug MMF-u je otplaćen. Realna kupovna moć veća je nego u Njemačkoj, Francuskoj ili Velikoj Britaniji. Budućnost je blistava, ali prema analitičarima ipak presporo dolazi. The economy is recovering beyond any doubts. It's becoming an easier place to find a job. It's becoming an easier place to get some income and set aside and save some income. Though that said, things are still pretty gloomy on the streets. Still, things are still consistent with the decline in terms of the real incomes, in terms of purchasing power. Taxes are high and well above what they used to be. So it's a mixed bag. U vrijeme recesije pozivali su ljude irskog podrijetla, njih je diljem svijeta, zahvaljujući povijesnim valovima emigracije, gotovo 40 milijuna, da kupnjom irskih proizvoda pomognu oporavku ekonomije. Danas ih žele što više vratiti. Prošle godine osnovali su posebno državno ministarstvo za dijasporu, čiji je jedini zadatak nagovoriti ljude koji su otišli zbog posljednje krize da se vrate kući. In the past, Ireland has been a very significant net emigration country. And in recent years, once again, it became a very significant net emigration country. And what we are very familiar with is that the type of emigration today is different from the type of emigration in the past. In the past, people would move because of the immediate circumstances in their life. They needed a job, they might move for 2-3 years, work somewhere abroad, but they always yearn to come back. What we're seeing today is that the younger people, once they leave, acquire careers, acquire paths to investment in the societies outside of Ireland, outside of their home country, that are much more receptive often to them working and staying there than their home countries are. Tako razmišlja i većina Hrvata koja je došla u Irsku. Ovdje se vide dugoročno. Ne osjećam se kao gastarbajter, zato što mislim da je njihova životna filozofija bila raditi, ne znam, na primjer u Njemačkoj i graditi kuću u Vukovaru. I kad se vrate u mirovinu, da oni jel imaju kuću. Mislim da je to njihovo bilo. Sad ću upisat opet nekakvu školu ovdje u Dublinu. Želim graditi karijeru i želim i da moja djeca vide nešto drugačije, nešto bolje. Ne želim se kučit, želim živit. To je to. To je to za one koji odlaze. Većina ih misli dugoročno ostati. Ima tu nostalgije, ljutnje prema domovini, mnogo pomješanih osjećaja, ali njihov je život sada ovdje. Irska je s njima na dobitku. Zemlja koju ostavljaju, lijepa naša, bez njih neće biti ista. For any economy which treats lightly the idea that people can just leave and we will either replace them or it will reduce the unemployment, it will be better as a result of that, and then maybe once things improve that they will come back, it's not only naive, but it's very dangerous type of thinking, because ultimately once people acquire their new home, they tend to stay with that new home. And the nostalgia and everything else for the good old country, it still might be there, but we can visit. We can have a second home there. We don't have to go back there and contribute there. And what the country loses, it loses not just that generation, it loses their children, it loses their investment, it loses the capacity to grow additional generations into the future as well. Kaj je Hrvatska bez 4,5 miliona stanovnika? Ništa, jel tako? Prazan komad zemlje. Razumiješ, a kad mi odemo i raziđemo se, i di će onda? Onda tek neće imati s čim upravljati, neće imati ničeg. Mislim, ja osobno gledam, ja ću se sigurno vratiti u Hrvatsku. Možda ne za godinu, 2, 3, 5, 10, ali ću se vratiti jer opet, znaš, ono, dom je dom. Mi smo bili sad nedavno u Hrvatsku i idemo sad uskoro ponovo. Pa nekako nismo mi još otišli od tamo, onako uistinu otišli, tako da, ne znam. Vidjet ćemo kako će vrijeme ići, hoće li me više na neki način to dirati ili... Čitam još uvijek novine, sve, i sve naše novine, tako da pratim taj šta se događa, ali ono, ne znam. Joj, svašta sam.
Ne znam kaj bi rekla. Baš sam svašta, da. I ljuta, i razočarana, i... Možeš ti voljeti nešto, ne znam koliko, ali... Ako nije dobro, nije. Da, Hrvatska nije kakva je, možda nikad ne bi vidjela Irsku. A ovo je ipak lijepo i novo iskustvo. Sad koliko će trajati, to će to sad biti godinu, 5 godina ili 50 godina. Žao mi je to gledati odavde, ali znam da se ne može svako priuštiti, samo ostaviti sve i doći ovdje. Ja sam mlada, ja nemam obitelj koju moram održavati, mogla sam napraviti taj rizik. Vratila bi se da imam priliku, ali za sad ovo što imam ovdje, nekako želim izvući maksimum iz toga i onda nakon godinu dana ili koliko god već, o tom potom. Vjerojatno, jednog dana je. Otvoriti nešto svoje na otoku i onda tamo živite. Ali ne znam sad točno, nemam planova nekih velikih koliko dugo i se koliko me bude volja. Možda da, možda ne. Bilo bi mi drago da, ali nažalost sve mi se čini kakva je situacija doma da se to neće tako skoro desiti. Nisam ovdje došao zato što mi je tamo bilo lijepo. Razumijete, da mi je bilo lijepo u Hrvatskoj ne bi ja ovdje ni bio. I da sam mogu u Hrvatskoj ja i supruga raditi, imati neke normalne plaće i normalan život. Ja mislim da niko normalno ne traži milione. Meni ne trebaju milioni, ni nikom normalno. Ja želim sam normalno da živim, da mogu platiti režije, da mogu platiti stan i da mogu djeci omogućiti sve što im treba. Ja tu u Hrvatskoj nisam mogu. Da, ja sam potpisao dugoročni, dugogodišnji najam. Da, ostat ću koliko mogu. Bog da zdravlje, sreće i borit se i da uspije sve ovo što sam napravio ovdje. 21 godina mi je, kak se kaže, zašto padamo da bi se naučili disati. Znam ako jednog dana sigurno se planiram vratit, da će mi biti teško tamo. Ovdje nema ovih priča o politici, jednostavno se isučiš iz tog svijeta. Znači, ovdje si opušten, živiš svoj život, radiš i nekako ide. Ljudi dobivaju u svakom slučaju. E sad, da li Hrvatska gubi ili ne, to će se vidjeti za neko određeno vrijeme. Jer jako puno ljudi je otišlo, ja znam jako puno ljudi i u biti svi ti u koji dođemo, svi znamo nekoga. Znači, jednostavno ne možete doći ovdje, a da ne znate nikoga. Što je jako, ajmo reći, čudno. Jer da toliko ljudi odjednom ode, znači mora biti nešto sa državom, a ne samo s nama. Pa ljuta ne, odmorila sam se od problema tamo, a fale roditelji. Jedino to. Hoćete se vratiti? Ne. Ne.